Dobro vam jutro iz Rijeke, evo, u kojoj izgleda svić, jedan lijep sunčan dan, kiša je noćas odradila svoje, izgleda će nam jesen ipak biti bolja od ljeta. Evo, ja vas danas iz Rijeke podsjećam na Zagrebačku univerzijadu, održala se prije točno 27 godina, možda nije uputno ovako javno o godinama govoriti, no mnogi od nas još se jako dobro sjećaju one slatke maskote Zagrebačkog Zagija. E, upravo takvu sličnu, prepoznatljivu maskotu traži i danas ovdje, zato jer se za točno dvije godine, 2016. u Rijeci i u Zagrebu održaju Europske sveučilišne igre. Biće to najveće sportske igre u povijesti Hrvatske. Doće 5000 sportaša, 350 sveučilišta. A više o maskoti koja se traži, danas će nam reći naša gošća Andreja Mešanović iz sportskog tima koji organizira cijelu priču. Dobro vam jutro. Kako maskotu tražite? Dobro jutro, pa evo, raspisan je natječaj 16.9. kao što ste sami rekli, za jedan veliki sveučilišni europski sportski događaj. Natječaj traje od 16.9. do 1.11. Pozvani su svi da se prijave, naravno, da pokažu svoju kreativnost, da naprave, predlože maskotu koja će biti zabavna, koja će predstavljati zapravo sveučilišnu univerzijadu u sportskom duhu, naravno. I evo, kako bi trebala biti maskota? Evo, možda moto igara? Moto igara je srce vjeruje, um ustvaruje i upravo bi takva trebala biti maskota. Znači, predstavljati jedan, pošto se događaju u Rijeci i u Zagrebu, dakle i kontinentalni i primorski duh, predstavljati zapravo taj sportski duh natjecanja, studente, razigranost, zabavu i evo, sve zapravo što očekujemo od univerzijade. Tako će biti vjerojatno i za dvije godine ovdje u Rijeci i u Zagrebu. Što će sveučilište evo ovdje u Rijeci dobiti? Pa prije svega bit će jako puno natjecatelja. Sami ste rekli 5000 studenata sa 350 različitih sveučilišta, 14 dana. Biće, znači, zabavno, bit će puno sportova koji će se odvijati na sveučilištu u Rijeci. Požurit će naravno izgradnju studentskih domova, što će naravno biti korisno i našim studentima i svim studentima koji će upisati jedan od fakulteta sveučilišta u Rijeci. I evo, kolanje energije, mladosti i zabave u 2016. godine u Rijeci. Gdje vam se dakle mogu javiti? Još jedno samo. Pa sve informacije o natječaju su nalaze se na stranicama od Europskih igara, to je eug2016.com i sport.com, također isto informacije o natječaju. Evo, hvala vam lijepo, nadam se da ćete naći jednu super maskotu. Možda će biti u znaku neke ptičice, slično onima koje sam evo ja osobno vidjela. Naučki to vrlo izbliza, zato jer je upravo u tijeku ovih dana prstenovanje ptica na Učki. Regulus regulus ili žutoglavi kraljić, najmanja europska ptica, teži samo 5 grama. Na putu prema sunčanim krajevima zaustavila se baš ovdje, na Učki, no ne svojom voljom. Privukla ju je voda, a onda se zaplela u mrežu. No ornitolozi su je pažljivo oslobodili, stavili u vrećicu i donijeli u kamp jednom od najpoznatijih europskih stručnjaka za prstenovanje. One lete od sjeverne prema južnoj Europi i Africi, a mi ih na tome putu prstenujemo kako bi ih mogli pratiti. Prstenovanje je osnovna i tradicionalna metoda. Profesor tako mjeri dužinu krila, dob, spola, ali i masu koja kazuje je li se ptica dovoljno udebljala i pripremila za dug put koji je čeka. On je pokrenuo inače više od 50 kampova za prstenovanje ptica na migraciji po cijeloj Europi. A ovaj naučki bit će možda zaslužan i za neke nove ornitologe. Naučila sam da su ptice jako zanimljive i da bi ja htjela postati tako nešto, da prstenujem i da budem u prirodi. I biti sudionik trenutka potpune slobode. Pusti je. Pusti je. Dobro vam jutro. Evo, sad mi sigurno zavidite na ovom mom radnom zadatku. Ovo ispred mene što vidite, dakle, koktel od liganja, ovo je brudet od liganja, evo, kroštata od smokava, panakota od smokava, palenta, domaće njoke, mislim, doista za svakoga zanimljivo i fino. Radi se naime o riječkom gastrotjednu. To vam je onaj tjedan u kojem se u Rijeci dobro jede, kuha, ali najbitnije je da se jede ono autohtono, mediteransko, da se promovira
ta mediteranska kuhinja. Sada je, dakle, glavna zvijezda ovog našeg jesenskog gastro tjedna su smokve i lignje. I zato je s nama iz turističke zajednice Tanja Babić. Dobro vam jutro. Zašto smokve i lignje? Pa smokve i lignje su definitivno sada u rujnu najbolje. Stajon liganja je i definitivno moramo imati dobar desert, tako da smo izabrali smokvu. Meni je evo veliko zadovoljstvo najaviti jedan tjedan guštanja u lignji i smokvi. Danas počinjemo sa cooking showom u 10:30 sati. Znači, riječki ugostitelji, najbolji čifovi, prezentirat će vam svoje kulinarska umijeća na bazi naših autotonih namirnica ovdje sa Kvarnera, znači lignja i smokva. Što će se tijekom tjedna događati? Dakle, pozvani su Riječani, njihovi gosti, po restoranima, kakve će cijene biti? Cijene će biti pristupačne, znači zaista za svaki džep, ja bih rekla. Imamo od menija koji su složeni zaista krasnih do biranja jednog jela ili deserta, znači po svakoj želji za svaki gušt. Imat ćemo kulinarske radionice, znači gdje će se moći sve te delicije naučiti kako spravljati, kako za odrasle, tako i za najmlađe. Zatim imamo razna predavanja, tematska vezana uz lignju i smokvu, isto tako likovne radionice i sve te naše radionice biti će definitivno uz gastro delicije, uz degustacije. Isto tako za ovaj event osmislili smo i ovoga poseban koktel, čiji je glavni sastojak smokva, tako da zaista evo program je jedan, ja bih rekla, jako bogat. Isto tako u gradskoj čitaonici, odnosno dječjoj knjižnici Sribor, imamo i ovoga male kuhare koji će spremati svoju zimnicu pod navodnike, čitajući i slikajući kasnije tematski uz lignju i smokvu. A veliki pravi kuhari već su počeli ovdje na Korzu kuhati, ovdje se već na veliko kuha. Gospođa Mirjana iz hotela Bonavia, evo, počela je pripremati lignje. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Ovo su naravno one naše prave jadranske lignje, prave, tako? Nisu jadranske. Totani. Nisu, vidi se. Dakle, evo, recite nam malo vaš recept, što je najvažnije kad pripremate ovakve dobre lignje? Pa važno je da ih ne prepečete, da ih dobro napunite, začinite i poslužite. Recite, što ćete pripremati ovoga tjedna? Dakle, smokva, lignje, jesu li to onako prave namirnice za napraviti svašta od njih? Pa jesu, jesu. Dobra je kombinacija i nadamo se da će biti gosti zadovoljni. Dobro. Evo, hvala vam lijepo. Dakle, svi koji se nađete u Rijeci, prolazite kroz Rijeku, svakako svratite u neki od restorana ili evo ovdje na Korzu.